Pozdrav mali moji prijatelji, ja sam Željka znati Željka, a danas ćemo čitati priču Zeko i oblačić tuge. Jednog jutra Zeko Srećko sjedio je pokraj potoka i gledao leptire kako plešu u zraku. Ali danas, umjesto da skače i smije se, Zeko je samo sjedio i šutio. Njegove uši bile su spuštene, a oči pomalo tužne. Što nije u redu, Zeko? Pitala je vjeverica Cvjetka dok je skakutala do njega. Crtao sam lijepu sliku cvjetne livade, ali kad sam je htio pokazati, puhnuo je vjetar i odnio je u potok. Sad je nestala, uzdahnuo je Zeko. O, to je stvarno šteta, rekla je Cvjetka. Baš sam se trudio, dodao je Zeko, i sad se osjećam tužno. Tada je iznenada došao stari sova, mudrac šume. Vidim da nosiš mali oblačić tuge, Zeko, reče sova svojim tihim glasom. Oblačić tuge? Upita Zeko zbunjeno. Da, kimnu sova. Svatko ga ponekad nosi. Tuga je kao oblačić na nebu. Dođe, ali ne ostane zauvijek. Ali kako da ga maknem? Upita Zeko. Sova se nasmiješila. Možeš ga podijeliti s prijateljima. Kada govoriš o svojoj tuzi, oblačić postaje manji. Zeko pogleda svoje prijatelje i duboko udahne. Zapravo, danas sam htio nacrtati nešto jako lijepo, ali vjetar mi je uništio sliku. Bio sam jako ponosan na nju, a sada je nestala. Cvjetka mu stavi šapu na rame. I ja se nekad tako osjećam. I ja, reče ježić Pero, ali uvijek pomaže kada pričam s prijateljima. Zeko se malo osmijehnuo. Tuga mu se činila manjom. I još nešto, doda sova, kad si tužan, pomaže ako radiš ono što voliš. Što te usrećuje, Zeko? Zeko razmisli pa reče, volim crtati i igrati se s prijateljima. Onda hajde, nasmiješi se Cvjetka, možemo zajedno nacrtati još ljepšu sliku. Zeko je uzeo svoje bojice i počeo crtati, a njegovi prijatelji su mu pomagali. Smijeh je ispunio dolinu, a Zeko je shvatio, tuga dođe i prođe, ali uz prijatelje i lijepe stvari uvijek se možeš osjećati bolje. A mali oblačić tuge nestao je, baš kao što je sova rekla. Tuga je normalan osjećaj i svi ga ponekad imamo. Važno je razgovarati o njoj s prijateljima i raditi ono što nas veseli. Tako tuga postaje manja.